Jeste li se ikada pitali koji psi su bolji, muški ili ženski? Sada ćete napokon otkriti odgovor, a sve razlike odnose se na temperament, fizički izgled i zdravlje. S obzirom na ove razlike moći ćete vidjeti koji spol pasa više odgovara vama i vašoj obitelji. Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni otkrili razlike između muških i ženskih pasa. Pogledajmo sada top 10 razlika između muških i ženskih pasa. 10. Dominantnost i teritorijalnost. Muški psi imaju tendenciju da budu više dominantniji i teritorijalniji od ženskih pasa. Ova činjenica posebno se odnosi na pse koji nisu kastrirani. S druge strane, i ženski psi ponekad pokazuju povećanu razinu dominantnosti i teritorijalnosti. Kada? Ovo ponašanje vidljivo je i kod ženskih pasa za vrijeme tjeranja. 9. Energičnost, zaigranost i neovisnost. Muški psi su energičniji i zaigraniji od ženskih pasa. Također oni su neovisniji i više samostalniji. Tako i ženke pasa su mirnije. 8. Privrženost. Ženski psi su manje neovisni i samim time više traže pažnju vlasnika. S većom pažnjom dolazi do veće povezanosti s vlasnikom. Tako i ženke su privrženije i odanije od muških pasa. 7. Odlazak od kuće. Ako vaš pas nije kastriran, tada ćete za vrijeme tjeranja pasa primijetiti velike razlike. Ako posjedujete ženskog psa, tada će vam vrlo vjerojatno doći novi prijatelj. S druge strane, ako posjedujete muškog psa, tada ćete vidjeti kako ga češće nema kod kuće. Tako je za vrijeme tjeranja pasa, muški psi češće odlaze od kuće. 6. Pubertet i zrelost. Isto kao i kod ljudi, i kod pasa je situacija da ženke prije ulaze u pubertet. S obzirom na ovu činjenicu, one prije dostižu svoju zrelost. Ako još nisi podijelio video s prijateljima i prijateljicama, znam da hoćeš jer najbolje tek slijedi, ali ako ti se video sviđa, poznate da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. 5. Odnošenje prema djeci. Odnos prema djeci određuje hoće li pas smatrati djecu kao partnera za igru ili će se prema njima odnositi zaštitnički. Kao što vrlo vjerojatno pretpostavljate, ženski psi će se više odnositi zaštitnički prema djeci i pokušat će ih zaštititi i brinuti se o njima. S druge strane, muški psi će češće djecu smatrati kao partnera za igru. 4. Zdravlje pasa. Ovisno o pasmini, ponekad je potrebno pripaziti na određene zdravstvene probleme koji su karakteristični upravo za njih. Također, ovisno o spolu, mogu se javiti razni problemi. Koji? Kod ženskih pasa mogući su problemi poput tumora dojke, a kod muških pasa problemi s prostatom. 3. Dresura pasa. Razlike u dresuri najviše su vidljive ovisno o različitim pasminama pasa. Ipak razlike se pojavljuju i ovisno o spolu. Koje razlike? Ženske pse je u ovom slučaju lakše dresirati, mirnije su i poslušnije od muških pasa. 2. Agresivnost. Agresivnost je osobina koja ponajviše ovisi o pasmini i vlasnikovom odnošenju prema psu. Ipak pokazalo se da su muški psi neovisniji, dominantniji, teritorijalniji, te samim time i agresivniji. I sada slijedi najuočljivija razlika između muških i ženskih pasa. Spremni! 1. Izgled. Izgled je ono prvo što ljudi primijete kod pasa i kod izgleda se mogu najbolje uočiti razlike između muških i ženskih pasa. Koje su razlike u izgledu? Muški psi su veći i jači, ženski psi su manji i lakši. Također velike razlike vide se i kako pas raste i razvija se ovisno o svom spolu. Nadam se da ti je ovaj kratki pregled različitosti u spolovima pasa pomogao da bolje upoznaš svog kućnog ljubimca ili da lakše odabereš spol budućeg kućnog ljubimca. Ako znaš da još neke razlike koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš ovaj video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje psi obožavaju, mrze, koje su štetne za pse i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!